Fresh Junior, jedinstveno online natjecanje koje je po prvi puta u Hrvatskoj i nalansiralo ove godine. Usmjereno je prvenstveno srednjoškolcima i to u prirodoslovno-matematičkim, znači znanostima, gdje INA želi potaknuti mlade srednjoškolce da se razvijaju i nastave, znači fakultetsko obrazovanje. To su definitivno znanosti koje su i budućnosti, pul kandidata koje će INA zapošljavati. Svaka dva dana smo dobili po 3 zadatka iz različitih znanosti, znači matematike, fizike, kemije, i morali smo ih prati na internetu. Puno je teže bilo klasirati se nego sad u finalu. Pa najteže je bilo, to smo imali dosta bilo malo vremena, zadaci su bili dosta teški, trebali smo surađivati puno. Učenici su to inicijativno htjeli pokazati svoje kompetencije i vještine spram ostalih vršnjaka iz svojeg natjecanja, pogotovo jer ih zanimaju prirodoslovna područja. Više učenika u ovom timu, znači, su već sudjelovali prošle godine na državnim završnim natjecanjima iz fizike i kemije, da su htjeli na taj način produbiti svoje znanje i iskoristiti jedan timski rad. Natjecanje se sastojalo iz više dijelova. Jedan je bio da su oni imali domaću zadaću koju su prezentirali javno pred nama, a drugi dio je bio rješavanje multidisciplinarnog zadatka iz kemije, matematike, fizike, biologije i zemljopisa, i naravno ocjenjivali smo sami zadatak, rješavanje zadatka, zatim smo pratili njihov timski rad prilikom rješavanja zadatka, tako da se, znači, konačna ocjena, odnosno konačni poredak u rang listi donio na osnovu svih bodova. Pobjednici su se istaknuli, oni su imali među boljima prezentacijske vještine, a i riješili su puno bolje od ostalih taj pismeni dio zadatka, odnosno test. Pa činilo mi se da naš tim ima najbolju nekakvu kemiju unutar tima, da smo bili najbolje povezani, da smo najbolje rasporedili zadatke, i to je to. Puno smo naučili smo neke nove stvari, naučili smo kako nafta nije ono što ljudi svakodnevno prikazuju kao neko zlo, nego da je industrija nafte da može biti vrlo korisna.